A čini se kako bi u Bosni i Hercegovini za Škodu 2019. godina mogla biti rekordna, bar u nekom proteklom periodu. Samo u septembru mjesecu prodali su 211 jedinica automobila i to je zaista pohvalan rezultat. A kako su došli do jednog takvog rezultata i kako se u BiH nose sa 20% učešća na tržištu, otkrili smo iz razgovora sa Vedadom Terzićem. Škoda je u Bosni i Hercegovini od 2000. godine vodeći brend na tržištu. Prisutna je od 1998. godine i u ovom trenutku Škodu u Bosni i Hercegovini čini 12 prodajno-servisnih objekata i 2 servisna partnera. Zahvaljujući najjačoj prodajno-servisnoj mreži koju jedan brend ima u Bosni i Hercegovini, Škoda uspijeva da zadrži svoju lidersku poziciju na tržištu i tržišno učešće od 20%. Gledajući prodajne rezultate sa aspekta tržišnog učešća, možemo biti ponosni na činjenicu da je Bosna i Hercegovina treća u svijetu po tržišnom učešću. Znači, ispred naše zemlje su samo Češka kao domaće tržište i Slovačka koje je, da kažem, napola domaće tržište. Zahvaljujući snažnoj trgovačkoj mreži kao i bogatoj ponudi modela koji su skrojeni baš po mjeri Bosanaca i Hercegovaca, mi u Škodi Bosne i Hercegovine nižemo uspjehe iz mjeseca u mjesec. Sa ponosom možemo reći da smo u mjesecu septembru ostvarili još jedan prodajni rekord. Krajnjim kupcima je isporučeno 211 novih Škoda vozila, što je najbolji rezultat u proteklih 7 godina. Najveći broj u ovih 211 je 120 Octavia, što je i razumljivo jer je Octavia najprodavaniji model u Bosni i Hercegovini. Isto tako najprodavaniji Škodin model. Za prilično uspješnu godinu i prodajni rekord koji je zasjenio proteklih 7 godina, najviše je zaslužan odlično uigran tim ljudi koji djeluje u okviru ovlaštene prodajno-servisne mreže Škode u Bosni i Hercegovini. Na 12 strateških lokacija širom naše zemlje, kupcima su ponuđeni uvijek aktuelni modeli sa posebno kreiranim ponudama, a postojeći vlasnici Škoda modela na raspolaganju imaju čak 14 ovlaštenih servisnih centara sa stručnim i usavršenim kadrom. Osoblje u našim servisima je kontinuirano educirano po pitanju novih tehnoloških zahtjeva koje novi modeli izazova koji novi modeli donose sa sobom. Isto tako možemo se pohvaliti kontinuiranom svakodnevnom isporukom originalnih dijelova, tako da kupci koji posjećuju naše servise imaju sigurno najbolju uslugu. Naravno, bez dobre organizacije posla teško je postići dobre rezultate, a odlično uhodan tim vrha Škode u BiH čini se savršeno zna napraviti odličnu koordinaciju. Ovom uspjehu doprinijelo je i jako kvalitetno planiranje koje mi radimo kontinuirano, a naročito na početku poslovne godine, gdje zajedno sa fabrikom dogovaramo potrebne i dovoljne količine vozila za naše tržište i s druge strane sa našim partnerima, našom trgovačkom mrežom dogovaramo akcijske modele. Zbog toga smo uvijek u prilici našim kupcima da priuštimo ono zaista što njima treba po nekoj najpovoljnijoj cijeni, tako da je Škoda već prepoznati best buy brand u Bosni i Hercegovini koji svojim kupcima zaista nudi najviše za njihov novac.